je. Ne znam sada u čem problem je. Možda jer epidemije one uzrokuje, jer cijepljeni se opet razbole. Decijepito, što sigurno u to ne znaš, Bog te pito. Bilo zdravo, polumrtvo, cijepiti to. Nije važno što ga nisi ispito. I evo Zagreb, epidemija i opet novi zajeb. Cijepljeni su svi, ali bilo džabe, čak i ovi sa RTL-a. Decijepito, ne bi ništa pito. Imam li ja prava, kad ima čak i krava. Decijepito, jer ako si mator i ne cijepiš dijete, ideš u zatvor. To su sve teorije zavjere i vi širite fake news. Ako ste vi? Faktograf. Faktograf je misaona policija na Facebooku udruge GONG koja je plaćena od Soroša da dokazuje da su cjepiva, GMO i 5G sigurni. Znam da zvuči kao teorija zavjere, ali to je zaista tako. Ludilo. Sve ću vas tužiti Sorošu i Gongu. Samo ti daj, baba. Matrica? Ajmo, od sola. Za slobodu izbora.